Ovih dana prisjećamo se veličanstvenog vremena hrvatske povijesti kada su na cijeni bile prave ljudske vrijednosti, a toga je ponajviše bilo u osnivanju čuvene 108. brigade. 23 godine kasnije sjetili smo se svih onih koji su živote dali za domovinu. Tako su položeni vijenci i zapaljene svijeće, a dobili smo i uvid u buduće planove, posebice što se tiče otkrivanja do sada nepoznatih detalja. Pri kraju nam je jedan projekat koji radi Institut za povijest i memorijalno-dokumentacijski centar i planiramo da to iziđe do 25. obljetnice, gdje planiramo nešto veće napraviti postrojavanje kao i za 20. obljetnicu, međutim iziće na vidjelo nešto što sam pričao sa dečkima koji rade na tom projektu, da će biti i vike i galame i cike i pohvala, jer oni ljudi koji su optuživali druge za pad, neznanje, neiskustvo, znači došli smo do saznanja o snazi protivničke strane, gdje samo u jednom momentu nas je bilo 3000, njih je bilo 93000. Nije ni čudno što je 108. stajala uz bok gardijskim brigadama, jer boriti se protiv tolike sile je nešto nezamislivo. Nažalost, zbog stalnog izlaganja raznim opasnostima, veliki broj pripadnika izgubio živote. Lijepo je bilo vidjeti toliki broj uzvanika tijekom prisjećanja na te heroje. Moram pohvaliti sve institucije, znači i od općina, grada, županije, ministarstva. Prvi put mi kratko postojimo, znači 2 godine udruga postoji. Ovaj puta nismo morali nikoga moliti ni za šta i prvi put smo sjeli za stol, razgovarali šta mi trebamo, kolike su naše potrebe, kolike su njihove mogućnosti, znači osim financijskih sredstava, znači u sudjelovanju naših manifestacija. Dogovorili smo se do jeseni, znači i sljedeći proračun i plan rada, da sjednemo zajedno za stol, tako da se zahvaljujem i institucijama i strankama na pomoći, jer njima naša pomoć treba, ali ne želimo nikog moliti. Nadajmo se kako će se u budućnosti ljudima koji su stvarali Hrvatsku više voditi računa, jer znamo kako ima onih koji teško preživljavaju. Ima dosta naših suboraca koji ima određenih problema i ovo je dobro da se udruga osnovala, da se brine o tim braniteljima, a svakako veliko hvala svima koji se sjete Domovinskog rata i sigurno da treba uvijek, pogotovo mladim generacijama, prenositi važnost i ulogu naših branitelja, naših brigada. Znamo da je naša županija imala 4 brigade i da smo evo jedna od županija koja je dala svoj najveći obol u stvaranju neovisne slobodne Hrvatske i evo ponosni smo na to i nadamo se da ćemo i nadalje obilježavati ove dane upravo u svrhu da se ne zaboravi i da mladima prenesemo važnost brige o tom nacionalnom identitetu i brizi za Hrvatsku. Osim polaganja vijenaca na 3 lokacije uslijedilo je druženje svih nazočnih. Mnogi dan ranije, velikih 23 godine, obilježilo se na poseban način, a naša kamera je uhvatila i biciklista koji su od zgrade županije vozili do Pocrkavlja.